Lijepi pozdrav, draga moja, ja sam Gordana i dobro mi došla. Intimnost, prava povezanost, emocionalna povezanost s nekim nama je zapravo svojevrsna nagrada za to što smo s nekim u odnosu, za to što gradimo, što ulažemo, što se investiramo, što se dajemo i što smo emocionalno dostupni. Kada smo povezane, kada smo intimne s nekim, mi žene smo jako sretne. I najčešće naša situacija izgleda ovako. Ono što je nama premalo intimno, njemu je najčešće puno previše intimno, ali to je tako, mi smo žene, on je muškarac. No ako si bila u vezi sa emocionalno nedostupnim, stvarno nedostupnim muškarcem i ako još vučeš bol i povrijeđenost iz toga odnosa, i imaš problema sa opraštanjem, samoj sebi prvenstveno, pa onda i njemu, onda možeš učiniti sljedeće. Umjesto da se siliš na opraštanje, a osjećaš tu još uvijek jako veliki otpor, onda možeš umjesto prisiljavanja na opraštanje krenuti prvo sa prihvaćanjem toga što nije učinjeno, jer ne možeš sada učiniti nešto što onda nije učinjeno. Jednako tako kao što ne možeš poništiti nešto što je već učinjeno. I ako to prihvatiš jednostavno na taj način da ti nisi znala, mogla, htjela, uspjela bolje u tom trenu i da on nije znao, smio, htio kako god nešto učiniti bolje, i da je to u prošlom vremenu i da ti sad iz toga možeš izvući najbolje ako vidiš ko si ti pod tim utjecajem tog svega što ti se dogodilo sada postala i koliko to može biti zapravo dobro za tvoj osobni rast. Jer ako izvučeš iz ovog iskustva najbolje, možeš krenuti dalje, sretna i slobodna. A toliki koliko je tvoj unutarnji osjećaj slobode, toliki je i tvoj kapacitet za stvaranje novih odnosa, onda ćeš sljedeći puta, kada upoznaš nekog novog i budeš onaj jedan posljednji korak do stvarnog povezivanja, do prave intimnosti, a on ti tu vidiš postavlja zid i neće dalje i ne može, nema taj kapacitet, onda ćeš ti u tom trenutku tako glatko reći ne. I otići ćeš dalje. I sebe ćeš vidjeti kao jednu samopouzdanu, sređenu, stabilnu ženu, emocionalno prije svega stabilnu i zadovoljnu, spremnu za novi početak s nekim ko ti je ravan, ko ima kapacitet za ono što imaš ti. I nećeš više ići ispod svoje cijene. Tako kao što vježbaš fizičke mišiće, tako možeš sada vježbati unaprijed da bi bila fit svoje emocionalne mišiće, kako bi u nove odnose ulazila emocionalno spremna i stabilna i ne vikala na drugu stranu koja ti je jako zanimljiva i poželjna u romantičnom smislu u trenutku kada nešto ne ide onako kako bi ti htjela, jer to je trenutak kada ti zapravo na površinu izlazi ono što još nisi otpustila i riješila iz prošlog odnosa. Zato predlažem da to otpustiš i riješiš sada i u tom smislu imam 4.12. radionicu, prvu nedjelju sljedećeg mjeseca, online, ispod su ti informacije, ali u svakom slučaju želim ti da u novu godinu uđeš emocionalno daleko spremnija za nove odnose i da sada počneš vježbati svoje emocionalne mišiće, jer ti to možeš. Zašto ne bi tvoje emocije i tvoje vještine emocionalne i životne radile u tvoju korist? Lijepi pozdrav, čuvaj se, vidimo se brzo, čao.